svega tu nikakvog egala. Posebno je važno, dragi prijatelji, da u ovako važnim, prijelomnim političkim trenucima koji se očituju u konačnici ovom današnjem cirkusu koji je priredio Milanović, odabrao je 17. travnja srijedu za izbore koji inače svjetski dan cirkusa. To je isto bitno da znamo. Mi idemo na izbore na svjetski dan cirkusa. Moramo biti svjesni što je odabrao i kakav je onaj ko je to odabrao. Ali idemo na ove izbore sa još jednom novosti koju smo saznali popodne. Potez bez presedana, sam sebi raspišeš termin izbora i onda kažeš, eto, ostaću ja na funkciji, nije to tako loše za svaki slučaj, ali bih išao sa SDP-om na izbore. Potpuni raskorak sa onim što predsjednik Republike prema našem Ustavu treba biti, potpuni raskorak sa onim što je normalna politička praksa, ali u biti samo potvrda za svo ovo vrijeme. Imamo nekoga ko ne igra svoju ustavnu ulogu, nego aktivno nastoji destabilizirati institucije, narušiti skladan rad institucija i sada kada su maske pale, do kraja se razotkrio i vratio se u SDP koji je toliko slab, toliko očajan da čak i njega, poraženoga, lošeg gubitnika iz 2016. vraća sebi na izbornu listu.